Dobro, ajmo probati početi. Drage kolegice i kolege, sve vas srdačno pozdravljam na početku drugih predavanja iz Diofantovih torki eliptičkih krivulja. Nadam se da me čujete. Dakle, nastavit ćemo uskoro s predavanjima od nekakvih obavijesti. Obavijest je da snimku prvog predavanja možete naći na YouTube-u, na ovom kanalu gdje ću stavljati i naredna predavanja, obično isti dan pri kraju dana, znači večeras, ako sve mi uspije tehnički. Drugo, na web stranici možete naći bilješke sa predavanja od prošli puta, predavanja od ovog tjedna, te dio predavanja koje će biti sljedeći puta, vezano u sljedeći puta, dakle iduću srijedu i zapravo cijeli tjedan ja ću biti spriječen zbog raznih obaveza, tako da nećemo imati predavanja u iduću srijedu 24. Već će ona naredna predavanja biti tjedan dana nakon toga, znači 1.12. i tog 1.12. znači za taj tjedan planiram pripremiti i prvu zadaću, znači zadatke, prve zadaće iz ovog kolegija. Dakle, to je što se tiče ovih uvodnih tehničkih napomena. Sad bih ja probao podijeliti skriptu. Evo, nadam se da vidite naslov ove trećeg kraćeg poglavlja. Dakle, i dalje obrađujemo ovaj povijesni pregled o Diofantovim torkama. Na prvom predavanju govorili smo o doprinosima Diofanta i Ferma, a danas ćemo o Eulerovim doprinosima, s time ćemo krenuti, a onda ćemo probati doći, ako ne do 21. onda do 20. stoljeća i nekakvih početnih rezultata iz tog vremena. Dakle, znameniti švicarski matematičar Euler živio u 18. stoljeću i dao je vrlo važne doprinose raznim temama s kojima ćemo se mi baviti u ovom kolegiju, nekima koje ćemo baš biti u nekakvom centru pozornosti, s nekima koje ćemo se samo dotaknuti, ali dakle praktički u većini nekako tema vezanih uz Diofantove torke on je dao dosta važne doprinose. Svakako za to vrijeme to su bili najbolji poznati rezultati. Dakle, mi ćemo spomenuti neke, posebice neke koje se prirodno nadovezuju na one koje smo obrađivali prošli puta. Dakle, vidjeli smo prošli puta da je Fermat našao jedan primjer cjelobrojne Diofantove četvorke, skup 1, 3, 8 i 120. Dakle, prvi rezultat Eulerov koji ćemo spomenuti jest da takvih četvorki ima beskonačno mnogo. Dakle, on je dao generalnu konstrukciju kako krenuši od para brojeva A i B koji su dobri, znači čiji je produkt uvećan za 1 jednak kvadratu, doći do četvorke s istim takvim svojstvom. Dakle, odmah možemo uočiti ili barem reći, a onda uz malo truda i provjeriti da ako krenemo od brojeva 1 i 3, znači koji svakako jesu dobri, 1 puta 3 više 1 je 2 na kvadrat, onda ova Eulerova konstrukcija daje upravo brojeve 1, 3, 8 i 120 koje je našao Fermat. E sad, kako je Euler do toga došao? Znači najprije od para doći do trojke, zapravo je već znao i dio. Dakle, vidjeli smo to, možda nije znao spretno zapisati, ali u više svojih zadataka je nekako manipulirao s tom i koristio tu konstrukciju. Dakle, to je ono što nazivamo regularna trojka, znači tako i Euler u svojem
konstrukciji kreće od para i nadopunjuje ga do regularne trojke. E sad, kako naći četvrti cjelobrojni element? Dakle, želimo da ova tri produkta AD više 1, BD više 1 i CD više 1, gdje je sad C ovdje ovog posebnog oblika, budu kvadrati. I to je nešto što nas dovodi, što je nekako u središtu onoga što se spominje u naslovu ovoga kolegija, dakle kako dolazi do veze Diofantovih mtorki, posebice Diofantovih trojki, eliptičkih krivulja, pa tako da tri uvjeta, poput ova tri od kojih je Euler krenuo, pomnožimo. I dobijemo jednadžbu nečeg što bi mi danas zvali eliptička krivulja, dakle u varijablama d i y, i to je objekt s kojim ćemo se u nastavku dosta baviti. Euler nije koristio tu terminologiju, ali neke stvari koje su analogne onome što ćemo mi dalje raditi je poznavao i s tim rukovao. Bilo kako bilo, dakle, Euler je došao do problema kako naći cjelobrojne točke na ovoj krivulji, ili možda da ne spominjemo krivulje, cijele brojeve koji zadovoljavaju ovu ovdje jednadžbu. Dakle, ideja je shvatiti ovu lijevu stranu jednadžbe kao polinom u varijabli d, dakle to je polinom trećeg stupnja, i probati substitucijama i na desnoj strani dobiti polinom u varijabli d i onda birati koeficijente tako da imamo što bolje podudaranje na lijevoj i desnoj strani. Naravno, potpuno podudaranje ne možemo imati kad je na lijevoj strani polinom trećeg stupnja, a na desnoj kvadrat. Dakle, kakav god substituciju napravimo na desnoj strani, dobit ćemo neki polinom parnog stupnja, dakle nikako stupnja 3. Ali, dakle, ako nemamo potpuno podudaranje, možemo probati postići što bolje moguće podudaranje i Euler radi ovako, dakle, on uzima na desnoj strani za y proizvoljni kvadratni polinom. Dakle, općenito na lijevoj strani imamo polinom stupnja 3 u varijabli d, a na desnoj strani polinom stupnja 4. I sad biramo, znači ovi u, v i duplo v su za sad proizvoljni, racionalni brojevi, i on ih bira tako da se izrazi na lijevoj i desnoj strani podudaraju članovima malog stupnja. Znači stupnja 0, 1, 2, budući ima samo tri slobodna parametra, više od toga nekako i nije za očekivati. Znači, tri jednadžbe, tri nepoznanice, uglavnom možemo se nadati da će imati rješenje. Znači, on uspoređuje slobodni član lijevo je očito 1, a slobodni član desno se dobije kad ukvadriramo, znači prvi uvjet je da je u na kvadrat jednako 1 i naravno možemo ga lako zadovoljiti, uzmemo tako da je u jednako 1. To smo možda i od početka mogli vidjeti. E sad, ono što možda nije sasvim očito, ali je jednostavna manipulacija, vidjeti što stoji, znači ovo dvostruki prvi puta drugi će nam reći što stoji uz d na desnoj strani, a uspoređujući ili koristeći Vietove formule ili kako već množeći pa grupirajući članove, vidjet ćemo što stoji uz d na lijevoj strani i slično tako postupimo i sa d na kvadrat. Dakle, kako dobijemo d na kvadrat, pa ili tako da uzmemo ovaj vd pa na kvadrat ili dvostruki prvi puta treći, znači imamo dva pribrojnika, dva duplo vu i v na kvadrat, to dobijemo na desnoj strani, a na lijevoj strani neki izraz koji se dobije sređivati. I znači sad smo već uzeli da je u jednako 1, pa možemo uvrstiti ovu drugu jednadžbu i odatle vidimo i kakav bi trebao biti v. Uvrstimo ovo što smo do sad odredili, puno toga se skrati. Dakle, vidimo da ovaj v na kvadrat prilično odgovara ovome što imamo na desnoj strani, znači i kvadrati svih članova i dvostruki prvi puta drugi, prvi, treći, prvi, drugi, treći, znači skoro sve se pokrati i ostane 2 duplo v jednako je minus 1 i to opet lako riješimo i
vidimo da je duplo v jednako minus jedna polovina. Znači, kad sad to uvrstimo u jednadžbu koju promatramo, nema više članova uz d na nultu, ni d na prvu, ni d na drugu, ostali su samo uz d na treću na lijevoj strani, te d na treću i d na četvrtu na lijevoj strani. Dakle, skratimo sa d na treću, koji je zajednički faktor sada i lijevo i desno, i dobijemo ovakvu jednadžbu u kojoj sada je d figurira, prebacimo d na jednu stranu, sredimo koliko se srediti da, i dobijemo upravo onaj izraz koji je najavljen, znači ovaj četvrti element Eulerovog skupa. Dobro, dakle, što je za sad Euler, a i mi skupa s njim pokazao, to je da ovakav izbor od d, y i ovih parametara zadovoljava ovu ovdje jednadžbu. Drugim riječima, da je produkt ova tri izraza kvadrat za ovakav izbor od d. To je nešto s čime ćemo se zanimati kad budemo sve govorili u terminima eliptičkih krivulja. Znači, kad nađemo točku na eliptičkoj krivulji, pitaćemo se onog od čega smo krenuli. Dakle, mi ne samo da bi htjeli da je produkt kvadrat, nego bi htjeli da je svaki od ova tri faktora kvadrat. I u ovom slučaju je to stvarno točno. Vidit ćemo u terminologiji eliptičkih krivulja koje je za to objašnjenje, jer neće sve točke na ovoj krivulji imati to svojstvo, ali ova ga ima, i to se može provjeriti direktnim računom, kako je i to Euler u svoje doba napravio. Dakle, izračuna se AD plus 1, uvrsti se, sredi se i dobije se da je to ovakav izraz na kvadrat. Slično za BD plus 1 i za CD plus 1. A ako stignemo danas, vidjet ćemo vrlo slične dakle, jednakosti koje vrijede i za nešto općenitiji slučaj. Pa, dakle, ovo će biti kao nekakav specijalni slučaj, malo općenitije činjenice. No, kako sam već rekao, zanimljivo nam je vidjeti je li ovo stvarno poopćenje one Fermatove četvorke, i kako sam pisao, stvarno kad se uvrsti a jednako 1 i b jednako 3, ovaj treći element očito ispadne 8, a uz kratki račun i ovaj četvrti ispadne 120, znači stvarno je Euler poopćio Fermatovu konstrukciju i dobio beskonačno mnogo Diofantovih četvorki, rekli bi u današnjoj terminologiji. E sad, nešto što sam donekle već ispomenuo, znači mi ćemo se susretati i sa nešto općenitijim četvorkama od ovih koje je Euler našao. Nije jasno baš jel možda mogao i on doći do tih općenitijih, ili je iz nekog razloga bio zadovoljan već i ovim što je do tu dobio. Dakle, vrlo je mala razlika, ali u nekakvim provjeri i računu, ali dakle, u općenitosti ovo je ipak puno općenitije, i možda, mislim da ćemo i to danas spomenuti, slutnja je da zapravo te malo općenitije od Eulerovih zapravo pokrivaju sve moguće četvorke. Dakle, postoji nešto što se nazivaju regularne Diofantove četvorke, u čemu će biti u nastavku riječi i danas također već, a i u buduće. Dakle, to su četvorke koje zadovoljavaju ovakvu jednakost ili jednadžbu drugog stupnja, koja povezuje brojeve A, B, C i D na ovaj način. I sad, za sada tvrdim da je ovo ovdje poopćuje ove Eulerove četvorke, ili drugim riječima da ove Eulerove spadaju u regularne, i sad je tu kratki račun koji to pokazuje. Znači, kad uvrstimo za C i D ove Eulerove vrijednosti i malo sredimo, dobijemo upravo ovu, znači ovaj izraz koji stoji u definiciji regularnih Diofantovih četvorki. Dobro, znači to je za sada o ovim doprinosima Eulerovima, ovom problemu cjelobrojnih Diofantovih
mTorki, ono što smo također prošli puta spominjali, jest i racionalan slučaj, dakle zapravo već Diofant je krenuo sa racionalnim slučajem, moguće zbog toga što nije znao naći cjelobrojni, ali lako moguće i zbog toga što se on uglavnom zanimao s racionalnima, dakle nije pravio neku bitnu razliku između cijelih i racionalnih brojeva i bio je uglavnom zadovoljan sa racionalnim rješenjima. Bilo kako bilo, ajmo reći što je Euler znao napraviti vezano uz racionalne brojeve, obično se nekako posebno ističe njegov rezultat da je ovu Fermatovu četvorku cijelih brojeva, za koju ćemo uskoro vidjeti, a možemo i sad najaviti, se zna da se ne može proširiti do cjelobrojne petorke, dakle nema petog prirodnog broja koje bi ovo nadopunio. To nije očito ni lako, ali je poznato već 50-ak ili malo više godina. No, što je Euler napravio, on je uspio proširiti do petorke s racionalnim brojem. Dakle, našao je peti element koji se ova polazna četiri čini petorku. I zapravo u današnjoj terminologiji pronašao prvu racionalnu Diofantovu petorku. Ono što je zanimljivo za spomenuti, mislim da je zanimljivo, da vrlo prirodno pitanje je li ovo proširenje jedinstveno je ostalo neriješeno nekoliko stoljeća, tri ili tako nešto, stoljeća dok vrlo nedavno Mihael Štol, znači 2019. godine, nije dokazao da je ovo proširenje jedinstveno. Dakle, ovaj način kako je Euler nadopunio Fermatovu četvorku do racionalne petorke je jedini moguć. Dakle, to je dosta težak rezultat, koristi razne duboke i teoretske, a pogotovo nekakve algoritamske metode i mi ga u ovom kolegiju možda još ponekad spomenemo, ali u sam dokaz nećemo ulaziti. Dobro, sad drugo prirodno pitanje koje se nameće jest da postoji li neka racionalna Diofantova šestorka. Možda sreća da je pronađena prije ovog Štolovog rezultata, jer ovaj Štolov rezultat nekako sugerira kao da možda ih i nema. Znači, ona nekakva najprirodniji kandidat, znači prva koja je pronađena, ona se ne može nadopuniti do šestorke. I u sličnoj takvoj situaciji, u cjelobrojnom slučaju se onda postavila slutnja da to što znamo za ovu najjednostavniju četvorku, a znamo da kad krenemo od 1, 3 i 8, da je ovo proširenje sa 120 jedinstveno. Dakle, to je motiviralo općenitiju slutnju koju ćemo danas i mi formulirati i čini se da je ta slutnja točna, dokazana je u dosta širokom broju slučaja, svakako dovoljno širokom broju slučaja da znamo da petorki nema. Dakle, nešto što bi ovaj primjer i ovaj rezultat sugerirao, da možda vrijedi općenito, zna se da ne vrijedi, ali i to je nekoliko stoljeća bilo otvoreno pitanje, znači postoji li šest racionalnih brojeva, recimo različitih od nule ili pozitivnih racionalnih brojeva, takvih da produkt bilo koja dva među njima uvećan za jedan daje kvadrat i problem je, što se tiče postojanja barem jednog takvog primjera, riješen 1999. godine, kad je prvu takvu šestorku našao Phil Gibbs. I to je bila ova šestorka koja tu piše. Dakle, nisu to nešto ono ubitačno veliki brojevi i možda zapravo za naći. Trebalo je naravno nešto spretnosti u računanju, ali zapravo se trebalo usuditi tražiti. Dakle, do tog vremena čini se da su ljudi, nije bilo jasno jel, što očekivati, postoje li šestorke ili ne, ali znao sam čuti od ljudi slutnje da ne postoje šestorke, tako da čini se da možda ozbiljno nisu ni tražene, a kad se spretan čovjek toga uhvatio, onda je dosta brzo i pronašao. Ajmo mi vidjeti, znači o šestorkama će biti riječi dosta u nastavku i nalaženje, sistematsko nalaženje šestorki, nalaženje beskonačnih familija šestorki je jako povezano sa eliptičkim krivuljama, dakle možda je nekakvi naj,
prirodniji, najbolji način da se ta veza prikaže i opravda to što govorim da je važna veza, ali ostavimo, zastanimo mi sada na onom što je Oljer napravio. Dakle, naveo sam već da je našao ovaj jedan primjer, ali možemo se pitati kako ga je našao, svakako. A drugo, je li možda on znao i nešto općenitije od ovog konkretnog primjera kojem sam naveo? Pa stvarno je znao općenitije, dakle ne da je znao nadopuniti ovu konkretnu trojku 1, 3, 8 i 120, on je znao nadopuniti sve četvorke onog njegovog oblika, gdje je njegov oblik, znači ovog oblika 1, 3. Dakle, sve četvorke ovakvog specijalnog oblika, on je znao nadopuniti do petorke i mi ćemo saskicirati tu njegovu konstrukciju. Znači, kreće od para AB, nadopuni ga do trojke po onom već Diofantovom pravilu, nadopuni ga do četvorke po svom pravilu i sad traži peti racionalan broj, tako da ova četiri izraza sada svi budu kvadrati. Koristi sličnu ideju kao prije, znači pomnoži ova četiri izraza i dobije nekakav polinom četvrtog stupnja u varijabli e. Dakle, to je rekao sam nekakav, ali nije to baš bilo kakav polinom. Znači, ovi koeficijenti, naravno slobodni član je 1, jer množimo četiri jedinice, ali ovi članovi uz e, e na kvadrat, e na treću i e na četvrtu su oni dobro poznati elementarni simetrični polinomi u varijablama a, b i c, znači oni izrazi koje susrećemo u vjetovim formulama, primjerice, a i na drugim važnim mjestima, počevši od sigma 1 koji je zbroj a, b i c do sigma 4 koji je produkt a, b i c, a između imamo one poznate izraze sigma 2 i sigma 3. I sad, slično kao gore, htjeli bi da taj polinom bude kvadrat. Za razliku od onog prije gdje je stupanj onog što smo dobili množenjem bio 3, pa nismo mogli postići da doslovno bude kvadrat, nek smo htjeli imati što veće podudaranje, ovdje bi možda mogli postići da to bude kvadrat, jer stupnja je 4. I možda bi se moglo nekako naštimati da to bude kvadrat nekog polinoma stupnja 2. Slobodni član vidimo koji je, dvostruki prvi puta drugi bi trebalo biti sigma 1, pa vidimo i koji je ovaj član. Koji bi tu član bio, možda ne vidimo odmah, pa stavimo neko grčko slovo na to mjesto, ali uz malo računa uspoređivanja dobijemo čemu je jednak taj koeficijent rho. Dakle, kad to tako napravimo, što smo na taj način dobili? Dobili smo podudaranje u ovom stupnju slobodnom članu e na kvadrat i sad u ovome što je ostalo, znači nakon kraćenja, znači ostali su članovi uz e na treću i e na četvrtu, slično kao prije. Skratimo sa e na treću i ono što je ostalo na jednoj strani je ovo ovdje, ovo što je ostalo na drugoj strani je ovo ovdje, znači slično kao prije, samo je jedan član više ostao, jer smo imali prije stupnjeve 3 i 4, a sad imamo stupnjeve 4 i 4. Dakle, ovo možemo shvatiti kao jednu jednadžbu s jednom nepoznanicom e, pa ako tako shvatimo, onda e izrazimo pomoću ostalih veličina. E, i sad jedan pomoćni rezultat koji sad, za sad možda nije jasno čemu nam služi, ali pokazat će se važan, a i u njemu ćemo vidjeti da nam je važno da je Euler krenuo od regularne četvorke. Ali ajmo vidjeti, znači važno bi nam bilo provjeriti da ovi sigma 1, sigma 2 i sigma 4 nisu nekako neovisni, znači da zadovoljavaju ovu algebarsku relaciju, pa prebacimo sve na jednu stranu, uvrstimo što je sigma 1, što je sigma 2, što je sigma 4
I što dobijemo? Dobijemo upravo izraz koji se javlja u definiciji regularnih četvorki, znači dobijemo razliku lijeve i desne strane u izrazu 1,5, pa budući smo provjerili da je i ona Eulerova četvorka regularna, onda znamo da je ovaj prvi pribrojnik i drugi su jednaki, a predznak je minus, pa je rezultat nula. Dakle, ovu relaciju smo provjerili i sada znači možemo nju i ovo 1,6 uvrstiti u 1,7, znači probati srediti malo izraz za e i dobijemo ovakvu formulu, mogli bi reći za e, znači ako se sjetimo da sve ove sigme ovise o a, b i c, mogli bi reći da smo dobili neku formulu za e pomoću a, b i c i d. Dakle, to je nešto što bi kao i očekivali. I što smo dobili, dakle, osim tu nekakve formule, dobili smo formulu za koju je ovaj produkt od kojega smo krenuli kvadrat. I sad dođe možda i misterioznije pitanje nego u slučaju kad smo imali produkt tri izraza. Dakle, jest produkt četiri izraza kvadrat, ali jesu li svi faktori kvadrati? Dakle, to općenito nije moralo biti ni za tri faktora. Mogli smo imati 2 puta 3 puta 6, pa da je kvadrat, da niti jedan od ovih pojedinačnih faktora nije kvadrat. Kad imamo četiri faktora, još je jednostavnije doći. Mogli smo imati 2 put 2 put 2 put 2. Pa bi imali kvadrat, a niti jedan od njih ne bi bio kvadrat. I općenito, dakle, veza toga da imamo produkt četiri linearna faktora koji je kvadrat i veza toga sa time jesu li pojedinačni izrazi kvadrati je puno nekako nejasnija ili blaža nego u slučaju tri linearna faktora. No, u ovom slučaju nama ostaje za provjeriti ono što ćemo i provjeriti i što će se pokazati da je točno. Znači, treba provjeriti da je sada tako dobiven e dobar. Znači, da je a puta e plus 1 kvadrat. Naravno, kad to provjerimo, onda je jasno da će i za b, i c, i d ispasti i odgovarajući rezultat. Jer sve što radimo je sa simetričnim polinomima, znači sve naše računi su simetrični po a, b, c i d, znači što vrijedi za a, e plus 1 uz zamjenu a sa b vrijedit će i za b, e plus 1 i tako dalje. Dakle, što treba provjeriti? Treba provjeriti kad se sada ovaj e pomnoži sa a i doda mu se 1, da ćemo dobiti kvadrat. Dakle, pomnožimo ovaj razlomak sa a, dodamo 1, dobijemo nešto u brojniku, nešto u nazivniku. Što piše u nazivniku? U nazivniku je kvadrat. Dakle, nema dvojbe da u nazivniku imamo kvadrat. Ostaje vidjeti što je u brojniku i je li taj izraz u brojniku kvadrat. Dakle, taj izraz u brojniku sadrži ove sigme s kojima stalno radimo i ovaj element kojeg smo izabrali a kažem sasvim analogno je i sa ostalima. E, i sad da nekako a dovedemo u vezu sa sigmama, iskoristimo nešto što nismo do sad koristili, a to je da mi znamo nultočke ovog ovdje polinoma. Zašto? Pa on je dobiven kao produkt četiri faktora, a kad će produkt četiri faktora biti jednak nuli, pa ako je barem jedan od njih jednak nula, znači ako pogledamo ovaj prvi faktor, kad će on biti jednak nula, bit će ako je e jednako minus 1 kroz a. I slično za b, c i d koji smo rekli da nećemo sada gledati. Znači, ono što znamo o ovom polinomu, a nismo do sad iskoristili, je da on ima nultočku minus 1 kroz a i kad to uvrstimo, zapravo dobijemo nešto poput onog iz Vietejevih formula. Znači, a zadovoljava ovakvu jednadžbu, odnosno imamo još jednu relaciju koja povezuje a i ove sigme. Iz toga iskoristimo ono što nam je zgodno, znači ovaj 4 sigma a možemo izraziti pomoću
ovih preostalih veličina i kad se sve skupa uvrsti, malo sredi, nekakve obične algebarske manipulacije napravi, ispade zaključak da je to stvarno nešto na kvadrat. Dakle, u ovom zadnjem opet koristimo relaciju 1,8, dakle ovu ovdje koju sam rekao da će nam biti važna, a ovdje je bila, mogu reći, i presudna. Dobro, znači što smo provjerili? Provjerili smo da je stvarno AE plus 1 kvadrat, a kažem sasvim isto, kad kažem isto, mislim ako stavimo ovdje B na ovim mjestima, umjesto A bi isto trebalo staviti B i sve će analogno biti točno. Dakle, stvarno smo dokazali da se svaka onakva Eulerova četvorka može dopuniti do petorke i to sa točno ovako sa, neću reći, možda točno ne zvuči ono ispravno. Dakle, sigurno se može nadopuniti sa ovakvim petim elementom. Je li to jedino ili ne, to će ovisiti od slučaja do slučaja. Svakako, naveli smo i rezultat kad je proširenje do petorke jedinstveno, a i ovaj Gibbsov pokazuje da to neće uvijek biti tako. Dobro, znači, opet kad se uvrsti za A, B, C i D, 1, 3, 8 i 120, onda se za E dobije točno ovaj ovdje prije navedeni broj od kojeg smo nekako u priču sa petorkama i ukrenuli. Najavio sam i rekao da je Euler proučavao i druga povezana pitanja, dakle posebice ona koja se već i kod Diofanta mogu naći, ovdje ću spomenuti jedno takvo. Dakle, jedan problem koji možda nije na prvi pogled usko povezan sa onim što mi promatramo, a to je promatrati skupove sa svojstvom da kad uzmemo bilo koja dva elementa tog skupa, pa ih pomnožimo, pa ih zbrojimo. Dakle, promatramo sumu produkta i zbroja ta dva broja, želimo da to bude kvadrat. Kaže, na prvi pogled nije baš jasno ima li to kakve veze s ovim što inače mi promatramo do sada u kolegiju, ali kad uočite, a vrlo lako ćete uočiti, da se ovo xy plus x plus y može zapisati kao x plus 1 puta y plus 1 minus 1, onda ćete vidjeti da zapravo se tu govori o skupovima sa svojstvom da produkt svaka dva elementa minus 1 daje kvadrat. Dakle, nešto vrlo slično onome što je bilo polazište u ovom kolegiju, dakle onom prvom zadatku iz Diofanteve aritmetike kojeg smo naveli, dakle tamo se promatraju skupovi takvi da je produkt plus 1 kvadrat, ovdje imamo problem koji je usko povezan sa skupovima takvima da je produkt minus 1 kvadrat. Dakle, ne samo da je to povezano sa onim što je radio Diofant, Diofant se bavio to, baš između ostalog i s ovim konkretnim problemom. U trećem dijelu aritmetike ima 15. zadatak koji pita upravo to naći skupove, a on traži tročlani, jer valjda, vjerojatno veći od tročlanog nije znao naći. Ili posebice ako da ga je i znao naći, treći dio aritmetike možda je bio prerano da se tako, takav zadatak pojavi, pretežak već za treći dio. Otprilike je to išlo po težini, ali ne možda doslovno, ali nekako kroz te knjige pojavljivale su se metode nove i onda sljedeći zadaci su koristili te novo opisane metode koje oni prije nego što tog mjesta na kojem je metoda opisana nisu mogli koristiti. No svakako, znači, Euler je pronašao dva konkretna skupa sa ovim prije navedenim svojstvom, znači pomnoži se, pa se doda jedan, pa se doda drugi, pa spadne kvadrat, aj bar za jedan da vidimo. Znači, 4 puta 9 je 36, više 4 je 40, više 9 je 49. 49 je 7 na kvadrat. Dakle, jedan uvjet je zadovoljen, a onda možemo povjerovati ili provjeriti da su i ostali zadovoljeni. Dakle, Diofant se obično zadovoljavao jednim primjerom, iz nekog razloga ovdje je naveo dva.
jedan je cjelobrojni, drugi je racionalni. On se kasnije vratio na ovaj zadatak u petom dijelu svoje aritmetike, kad je već i nekako, kako sam najavio, nekakve teže zadatke mogao rješavati, pa mu se ovaj polazni stat činio možda prelagan, pa je dodao dodatni uvjet da svi elementi budu kvadrati. Dakle, našao je, nije išao na četvorke, ali išao je na trojke koje zadovoljavaju dodatna svojstva. Između ostalog, ovo je jednostavno nekako i za uočiti i za formulirati. Dakle, tražio je trojke kojima su svi elementi kvadrati i našao i takav primjer. Što je ovdje zanimljivo, iako Diofant vjerojatno to nije znao iskoristiti, Fermat je znao iskoristiti. Dakle, zašto je bitno imati ovdje kvadrate, u čemu je razlika kad imamo kvadrate u odnosu na nešto drugo, jest da kad sastavimo odgovarajuće jednadžbe, onda dobijemo, znači, tri uvjeta, u ta tri uvjeta se kao slobodni član javljaju ovi kvadrati. A prije smo spomenuli, možda se to bilo predavno pa smo zaboravili, da je Fermat znao rješavati sustave od tri jednadžbe ovakvog oblika. Dakle, mi smo to vidjeli na onom primjeru 1, 3 i 8, kako nadopuniti do četvorke, ali dakle, općenito on je znao, ako se na ovo, kao ovaj slop, ako ovo shvatimo kao linearne polinome u x, što je nekako prirodno za shvatiti, onda ovi slobodni članovi su kvadrati. Dakle, ako su slobodni članovi kvadrati, Fermat je znao naći rješenje takvog sustava, znači za Fermata je bilo pogodno, dakle nije jasno sad koliko je Diofantu to bilo važno, ali Fermatu je bilo vrlo pogodno to da su ovo ovdje kvadrati i on je spomenuo da bi onda njegovom metodom se moglo naći i četvrti element, iako nije eksplicitno proveo tu metodu, niti napisao što je četvrti član. Možda to bude jedan zadatak za vas da vidite što bi se Fermatovom metodom dobilo. Ali u principu, znači, Fermat je znao naći četvorku, iako eksplicitno je ne nalazimo u njegovom dijelu, pa prvi eksplicitni primjer nalazimo kod Eulera, pa onda to i spominjem pod poglavljem od Eulera. Dakle, Fermatov primjer, ako ćete ga vi trebati nalaziti, odmah mogu reći taj četvrti broj će biti dosta velik, ogroman broj. Dakle, Eulerov primjer je bitno jednostavniji sa bitno manjim brojevima. Koristi vezu sa d-1 četvorkama, pa je stoga zanimljiv. Koristi i konstrukciju koja je inače dosta česta u raznim pitanjima vezanima uz Diofantove četvorke i sigurno ćemo je susretati i na drugim mjestima u ovome kolegiju. Dakle, ideja je proširiti par do trojke. To je ono što, rekli smo, već je i Diofant znao i napomenuo sam prošli puta, nije usko vezano uz to da imamo D od 1 četvorke, dakle one klasične Diofantove četvorke, ova konstrukcija prolazi i za bilo kakvi broj ovdje, i za minus jedinicu, ali i za bilo koji broj na ovome mjestu. Da, ali što je R? Znači, R je broj koji je na kvadrat daje AB minus 1. Ali takav broj nije 1, takva broja su 2. Znači R i minus R sasvim ravnopravno zadovoljavaju ovdje jednakost. Dakle, ono što vrijedi za broj plus 2R mora vrijediti i za broj minus 2R. Znači, kako se par AB može nadopuniti sa A plus B plus R, tako se par AB može nadopuniti i s trećim elementom A plus B minus R. Istina, tu se sad može postaviti pitanje, je li možda taj element nula pa ga ne brojimo, da smo krenuli sa 1 i 3 u onoj Fermatovoj konstrukciji, ovaj bi bio nula pa ga ne bi vidjeli, ali ovako općenito dok pišemo sa općim slovima, dakle imamo dva proširenja para do četvorke, do trojke,
A dva proširenja para do trojke, kad stavimo skupa, to je nešto što je skoro četvorka. Što mi znači skoro četvorka? A što mi znači četvorka? Četvorka mi znači da zadovoljava šest uvjeta. Bilo koja dva elementa iz ove četvorke uzmem, u ovom slučaju oduzmem jedan i dobijem kvadrat. Skoro četvorka mi znači da fali jedan jedini uvjet. Dakle, iz ovoga da prva tri čine dobru trojku, da prva dva sa četvrtim čine dobru trojku, ostaje samo pitanje je li treći i četvrti skupa čine par. Dakle, ostaje zadovoljiti uvjet da produkt trećeg i četvrtog elementa umanjen za jedan daje kvadrat. Dakle, dobili smo jednu jednadžbu koju treba riješiti i sad slijedimo Eulera kako je on našao jedno rješenje. Naravno, usput je on našao zapravo i beskonačno mnogo rješenja, ali nije ih možda tako spretno za zapisati, pa ću ja malo pojednostaviti ono što je on radio, odnosno on je tek na kraju uzeo nekakve specijalne brojeve, a ja ću možda malo prije njega pa napisati kako se dobije ovaj konkretan primjer gore naveden. Dobro, znači ovdje imamo a plus b na kvadrat, a što je sa a minus b na kvadrat? U čemu se razlikuju a plus b na kvadrat i a minus b na kvadrat? Razlikuju se u ovom članu minus 4ab. A kad to uzmemo u obzir da osim minus 4ab mi imamo već ovdje i 4r na kvadrat, i kako su povezani a, b i r na kvadrat, oni se više manje pokrate i mi dobijemo uvjet na x. Dakle, ovaj ovdje x koji se činio kao bilo kakav, jer rekli smo ovo ovdje, minus 1 je nekakav kvadrat. Taj nekakav kvadrat nije bilo kakav kvadrat, znači taj x mora zadovoljiti uvjet da x na kvadrat minus 3 također kvadrat. Dakle, to je uvjet, jednostavan uvjet, ali treba ga zadovoljiti. Jednostavan način da zadovoljimo je nešto poput onoga kako je Diofan slične jednadžbe rješavao. Dakle, imamo na ovoj strani x na kvadrat minus x, pa tu se pobrinimo da imamo nešto što počinje sa x na kvadrat. Dakle, neki kvadrat, recimo x minus y, pa na kvadrat koji ima svojstvo da kad kvadriramo prvi dobijemo x na kvadrat i onda se ta x na kvadrat skrate i nakon toga ova jednadžba koja ostane je linearna u x, linearnu jednadžbu lako riješimo, na jednu stranu ono što sadrži x, na drugu ono što ne sadrži, podijelimo i dobijemo odgovarajući izraz za x. Dakle, ovaj x ovdje ne može biti proizvoljan, mora biti ovakvog oblika. Sad se vratimo na ovaj ovdje uvjet iz kojega isto možemo pročitati da kad prebacimo ovo ovdje na desnu stranu je 4r na kvadrat plus 1 plus taj x kojeg smo, na kvadrat koji smo sad izračunali mora biti kvadrat. Opet postupimo kako je Diofan postupao, znači napišemo to kao nešto na kvadrat i pobrinemo se da onaj prvi član, prvi na kvadrat, bude baš jednak ovom prvom članu na ovoj ovdje strani, pa se kvadratni članovi dokinu i mi dobijemo linearnu jednadžbu u varijabli r, ono što sadrži r na jednu stranu, ono što ne sadrži na drugu, i izračunamo koliki je r. Evo, znači našli smo zapravo parametarsko rješenje gornjeg problema, ali nas će zanimati jedno konkretno i onda postupimo kao i Euler. Znači, uzmimo da je, dakle, imamo slobodni parametar y, imamo slobodni parametar z. Za y je on uzeo 2, što tako možda bi nama palo na pamet. Za z je uzeo 7/2, što možda nam ne bi palo na pamet. Vjerojatno je malo eksperimentirao sa brojevima, tako da ispadnu što ljepši. No, kako god da uzmete y i z, nakon toga iz formule za x izračunate x, iz formule za r izračunate r, onda znate koliko je a minus b odavde, znate koliko je a plus b odavde, oduzmete, nađete b, ili to zbrojite, nađete a, oduzmete, nađete b, i onda po formuli
treći element izračunate C, četvrti element izračunate D. Što ste našli? Našli ste jednu racionalnu D minus 1 četvorku. Kako od nje dobiti rješenje ovo polazno? Jer vidite, to baš nije isto što tu piše, ali vidite i vezu, jasno. Dakle, u čemu se razlikuje ovaj ovdje skup od ovog polaznog? Pa treba svaki element umanjiti za 1. Zašto umanjiti za 1? Ali se vraćamo na ovu polaznu vezu ovog zadatka. Dakle, što smo mi riješili je ovo na desnoj strani. Dakle, Euler što je riješio, našao je rješenje ovoga na desnoj strani, a ako će zapisati rješenje ovoga na lijevoj strani, onda ove izraze u zagradama treba umanjiti za 1 i tako dobivamo ovo ovdje navedeno rješenje. Možda neki komentar vezan uz te Eulerove četvorke, nisam siguran hoćemo li se na njih kasnije vraćati, vidit ćemo kako će nam ići dalje u kolegiju, pa recimo nešto uvodno, a hoće li to biti zadnje, vidit ćemo. Dakle, neka pitanja koja se prirodno nameću iz ovog što smo prethodno rekli, znači znamo da postoji, mogli bi je nazvati Eulerova četvorka i tako se to naziva u racionalnim brojevima, znači slično nekako ko prije, možemo se pitati postoji li Eulerova četvorka u prirodnim brojevima, postoji li u cijelim brojevima. Onaj slučaj sa D minus 1 četvorkama je sasvim analogan u prirodnim ili cijelim brojevima, znači brojevi ne mogu biti tamo miješanih predznaka, pa ili su svi pozitivni ili su svi negativni, tako da mi uglavnom promatramo prirodne brojeve. Ovdje, možda ne sasvim očekivano, ali problem u prirodnim brojevima i problem u cijelima nisu ekvivalentni. Problem u prirodnima je nešto lakši i u zajedničkom radu sa kolegom Clemensom Fuchsom smo mi 2005. pokazali da nema četvorki Eulerovih u prirodnim brojevima. Kako? Tako što smo promatrali D minus 1 četvorke, slično kao Euler, i pokazali da ako ima takvih četvorki, one moraju sadržavati broj 1. E i sada, kao zadnji zaključak, onako lakonski, ako moraju ove D minus 1 sadržavati jedinicu, onda Eulerove koje se od njih dobiju kad se oduzme 1, mora sadržavati 1 minus 1 jednako 0, ako se dogovorimo da 0 nije prirodan broj, onda nemamo rješenja u prirodni broj. Ali, ima li četvorki koje sadrže jedinicu, ovih D minus 1 četvorki, pa onda ima li Eulerovi četvorki koje sadrže 0, je dosta teži problem i tek je nedavno riješen u članku koji je još, ja mislim, na recenziji, ali čini se da je korektan i da je taj problem konačno riješen. Dakle, autori si Boncio Cat, Čipu i Mignot, dakle, dokazali su da nema nikakvih cjelobrojnih D minus 1 četvorki, pa onda ni nikakvih Eulerovih četvorki u cijelim brojevima. E sad, što je sa racionalnima? To je bilo neko vrijeme otvoreni problem, ali danas se zna da ih ima beskonačno mnogo racionalnih. Ovo je prvi primjer koji sam i ja pronašao. Vidite da ima miješane predznake, pa se moglo pitati ima li rješenja kod kojih su svi elementi pozitivni, pa sam i ja bio našao, ali moji primjeri su bili preogromni da bi se pisali u ovakvu skriptu. A Vinko Petričević je pronašao dosta jednostavniji i manji primjer i po onom što je poznato, ovo je najjednostavniji za sad poznati primjer Eulerove racionalne petorke s pozitivnim članovima. Ima li šestorki je otvoreno pitanje i nije mi ništa u vezi toga poznato. Evo, dakle, to je bilo ovo podpoglavlje o Euleru. Najavio sam već da su njegovi rezultati vrlo važni i nisu svi ovdje ni navedeni i na njega ćemo se dosta vraćati u kolegiju. A sada u okviru i dalje ovog uvoda nekako pod poglavlje koje sam nazvao definicije, glavna pitanja i slutnje.
znači nekakva najava kakvi problemi ljude zanimaju vezano uz ono što smo do sad nekako natuknuli pa i prikazali. Nećemo mi se svim tih pitanja baviti. Dakle, u ovom kolegiju će više naglasak biti na ono što je bliže eliptičkim krivuljama, ali dosta od toga ćemo na neki način što detaljnije, što manje detaljno susresti i dalje. Dakle, probat ćemo najprije prvo nešto formalizirati. Ja sam već i do sada koristio naziv diofantova mTorka, trojka, četvorka, petorka, isto tako racionalna diofantova mTorka, ali red je da možda da negdje piše i definicija. Pa evo, da stavim na ovo mjesto. Skup od m prirodnih brojeva naziva se diofantova mTorka ako produkt bilo koja dva među njima uvećan za 1 je potpun kvadrat. Kad kažem bilo koja dva među njima, mislim bilo koja dva različita, što je ovdje ovim istaknuto, dakle za različite indekse promatramo ovaj ovdje uvjet. Slično, ako imamo m racionalnih brojeva, različitih od nule, sa istim takvim svojstvom, dakle da je produkt bilo koja dva među njima uvećan za 1, onda takav skup kvadrat racionalnog broja, onda takav skup zovemo racionalna diofantova mTorka. Opet traži se različiti elementi uvećani za 1 daju kvadrat. Evo, kažem, već smo takvu terminologiju i koristili, ali evo da imamo i definiciju. I sada prirodno pitanje koje se provlačilo i kroz ova prethodna povijesna poglavlja je koliko veliki mogu biti ovi skupovi. I tu zapravo imamo dva različita, pokazuje se bitno različita pitanja, znači koliko mogu biti u cjelobrojnom slučaju, koliko veliki mogu biti u racionalnom slučaju. Dakle, mogli bi reći, jesmo li već vidjeli najveće moguće skupove u ovim uvodnom dijelu? Vidjeli smo da od diofanta veći skup racionalnih brojeva je našao Euler, pa malo skočivši koje stoljeće najavili smo da je Gibbs našao još veći. Ima li većih racionalnih? Jedno pitanje. Drugo, što se tiče cijelih brojeva, vidjeli smo Fermatov primjer, vidjeli smo poopćenje, znači primjer četvorke, vidjeli smo Euler je našao, poopćio i našao beskonačne familije četvorke, ali dalje četvorke, ne petorke. Znači, pitanje ima li većih skupova u cjelobrojnom slučaju od onih kojih smo vidjeli već kod Fermat. Dakle, vidjet ćemo uskoro, a odmah možemo i reći da je to pitanje u potpunosti riješeno, vrlo nedavno, u cjelobrojnom slučaju. Vidjet ćemo i koja su preostala pitanja povezana uz to ostala, ali dakle ovo prvo pitanje koliko velik može biti skup je riješeno u cjelobrojnom slučaju. U racionalnom slučaju to pitanje nije riješeno i nije uopće jasno što bi trebao biti odgovor na to pitanje. Dakle, mi ćemo reći što se zna i baviti se dosta s time kako je dobiveno ono što se zna, ali evo, ne zna se zapravo odgovori, nije jasno što očekivati da bi trebao biti odgovor na pitanje koliko velika može biti racionalna mTorka. Dakle, ne znamo nikakvu gornju ogradu za veličinu racionalnih diofantovih mTorki, kako tu piše. Pa ajmo najprije nešto reći o cjelobrojnom slučaju, a racionalni vjerojatno će ostati za iduću zgodu. Dakle, krenut ćemo nekako možda s nekakvim nastavkom povijesne ove priče. Dakle, u cjelobrojnom slučaju važan, sljedeći nekako važan rezultat koji se nadovezuje na ono što je Euler radio. Dakle, bilo je nekakvih rezultata između, ali zapravo ništa što bi nekako ušlo u neku važnu povijest o ovoj temi. Znači, nakon Eulera zapravo prvi važan rezultat je rezultat iz 1969. kad su Alan Baker i Harold Davenport dokazali da se Fermatova četvorka ne može nadopuniti do petorke. Preciznije, oni su dokazali da ako krenete od trojke 1, 3 i 8,
i pitate se koji bi četvrti broj mogli dodati tako da se dobije Diofantova četvorka, oni su pokazali da je nužno uzeti da je D120. Dakle, onaj 120 koji je Fermat našao, ali nije nikako bilo jasno da je to jedini mogući takav, niti je on ništa takvoga i tvrdio. Dakle, oni su pokazali da je jedina mogućnost uzeti D120, pa ako je jedina mogućnost za napuniti do četvorke 120, onda nema mogućnosti da se ta četvorka nadopuni do petorke, jer taj broj koji bi nadopunio ovu četvorku do petorke, on bi nadopunio i ovu polaznu trojku do četvorke, a ako znamo da tako nešto ne postoji, onda znamo i da nema, da se ova četvorka ne može nadopuniti do petorke. U dokazu nećemo vjerojatno puno ulaziti u detalje, više zapravo sve detalje o tome možete naći u skripti iz kolegija koje su držali kolegica Franušić i kolega Filipin, koja je navedena u popisu literature. Još nisam odlučio koliko od toga ću prekopirati, nešto vjerojatno hoću, jer dio toga je dosta, je vezan uz jedno pitanje koje je predviđeno da se obrađuje i u ovom kolegiju. No, dakle, da rečemo na ovom mjestu kratko, koristi se Bakerova teorija linearnih formi u logaritmima algebarskih brojeva i metoda redukcije zasnovana na verižnim razlozima. Dakle, dva su nekako sastojka toga dokaza i moguće da ćemo nešto precizirati kasnije u kolegiju. Različitim metodama nekoliko godina kasnije su još neki matematičari dokazali isti ovaj rezultat. Neki su slijedili u polovici dokaza Baker-Davenportov dokaz, pa onda samo zamijenili dio koji se tiče redukcija, neki su drugačijim metodama rješavali taj isti problem. E sad nešto barem nekoj pozadini ovog rezultata, povijesnoj pozadini Bakera i Davenporta, dakle, otkud su oni došli? Dakle, kud su se baš oni s tim problemom zanimali? Obično se u literaturi navodi i kasnije vrlo skoro ću reći da to vjerojatno i jest dobro i pravo navođenje. Što se tiče onoga kako su Baker i Davenport došli do problema. Ali nije baš cijela povijest onoga što se događalo u drugoj polovici 20. stoljeća. Znači, obično se navodi da je problem prvi put postavljen, svakako populariziran, 1967. godine u kolumni Martina Gardnera u časopisu Scientific American. A da je prve netrivialne rezultate u vezi tog problema iznio godinu dana kasnije Val Lind na konferenciji u Oberwolfhagu. I da su tamo Baker i Davenport čuli za taj problem i shvatili da imaju dobre metode s kojima bi taj problem mogli riješiti i onda godinu dana kasnije i objavili rješenje. Vrlo nedavno pojavila se informacija i činjenica, dakle, ljudi koji su kopali po starim novinama, pronašli su da je 10 godina ranije, 1957. u časopisu Sunday Times, koji ste slične kolumne objavljivala, pa i jednu pod nazivom Holiday Brain Teaser, autor je izvesni Denton, o kojima za sad nismo saznali ko zna što. Dakle, u toj kolumni on je postavio pitanje, vrlo slično onima s kojima se mi do sad bavimo. Dakle, krenimo od brojeva 1, 3 i 8 i nađimo četvrti prirodan broj koji se nadovezuje na prethodna tri. Da skratim, nazvaću da čini iz prethodna tri Diofantovu četvorku. Naravno, to je on napisao riječima, produkt svaka dva više jedan je kvadrat. I za nalaženje tog četvrtoga je taj časopis ponudio 5 funti. A onda kaže, kad nađete taj četvrti, onda nađite i peti koji nadopunjuje prethodnu četvorku do petorke i za to se nudi čak 25 funti.
I sad, naravno, iz ovog što ste do sad čuli, a možda ste znali i prije, ovaj prvi problem je naravno puno lakši, pa zadatak puno lakši, a drugi težak, pa i nemoguć. Pa onda nije ni čudo što je za prvi zadatak stiglo preko 100 točnih rješenja, a za drugu nije stiglo nijedno konkretno rješenje, dakle u smislu da je neko poslao 5 prirodan broj sa traženim svojstvom, ali je bilo dosta diskusije, dakle neki su pronašli onaj racionalan broj Eulerov, neki su našli nešto u literaturi, neki su pomoću računala probali provjeriti do izvjesne granice imali rješenja, tako da se onda u drugom nastavku kolumne povela rasprava o tome ima li uopće rješenja ili je možda moguće da postoji neko jako veliko rješenje. Ali čini se da je to ostalo zaboravljeno do relativno nedavno, svakako nije jasno je li ikako utjecalo na ovaj dio priče koji vodi do Bakera i Davenporta. Dakle, pa vratimo se onda na ono što znamo da je s njima povezano. Dakle, u već spomenutoj kolumni u Scientific Americanu iz 67. poznati popularizator znanosti Martin Gardner kaže ovako, uočite da 1, 3, 8 i 120 imaju zanimljivo svojstvo, da je produkt svaka dva među njima za jedan manji od potpunog kvadrata, dakle mi bi rekli Diofantova četvorka, i kaže on, ajde nađite 5. broj koji se može dodati tim 4 brojevima tako da se ne naruši ovo svojstvo. I slično kao u onoj prethodnoj kolumni, znači postavi se zadatak, pa onda nakon koji mjesec izađu rješenja, komentari. I dakle, možda da odmah kažem, vezano i s komentare, dakle te kolumne njegove u Scientific Americanu su poslije tiskane u nekoliko knjiga, posebice ova konkretna se nalazi u knjizi Mathematical Magic Show, tiskano je 10 godina kasnije, pa tamo možemo naći što je tada pisalo i naknadne komentare, koji su nam možda i zanimljivi. Znači, on kaže rješenje je nula, ali uz komentar da je to zapravo šala, taj nula, kao to je trivialno rješenje i nije zamišljeno kao nekakvi pravi matematički problem, ali da pravi matematički problem je postoji li prirodan broj s takvim svojstvom. E, i to je, znači, te 67. na tome stalo, ali dakle u knjizi onda on navodi kronologiju koliko je njemu bila poznata, koja je dovela do tog rješenja, znači kako dolazimo do Bakera i Davenporta, a dolazimo preko već spomenutog Van Linta. A kako dolazimo do Van Linta, preko njegovog kolege, dakle sa Van Lintom sam bio u kontaktu, sad je on pokojni, dakle to je poznati kombinatoričar i ima knjige iz teorije grafova, ali zanimao se i s teorijom brojeva. Od njegovom kolegi Bou Kampu ne znam ko zna što, svakako bili su profesori na istom sveučilištu, tehničke sveučilište u Eindhovenu. E, student od tog njegovog kolege je vidio ovaj zadatak u Scientific Americanu, jer je vjerojatno pratio to redovito, te kolumne, spomenuo ga svom profesoru, a ovaj spomenuo svom kolegi. I Van Lint se jako zainteresirao za taj problem i što je uspio dokazati je netrivialno. Dakle, uz korištenje svojstava pelovskih jednadžbi i verižnih razlomaka računala, dokazao je da ako postoji neki broj koji bi mogao zamjeriti 120, onda mora biti ogroman. Preciznije, mora biti veći nego 10 na 1.700.000. Dakle, to još ne dokazuje da nema drugih mogućnosti, ali daje dosta netrivialan rezultat i doprinos onoj diskusiji od 10 godina prije da ako ima neki, da mora biti jako velik. Taj svoj rezultat je bio dovoljno zanimljiv da ga se može prikazati na konferenciji i on je to prikazao na konferenciji Oberwolfachu u ožujku 68. Dakle, naravno, na konferenciji se prikaže neka skica rezultata, a detaljan dokaz je prikazao u članku objavljenom iste godine u izdanju fakulteta na kojem su svi prije spomenuti radili.
I dakle, taj Van Lintov, nekako bi reći, parcijalni rezultat je motivirao Alana Bakera, čuvenog britanskog matematičara i njegovog i drugog čuvenog britanskog matematičara, Harolda Davenporta, koji je bio mentor doktorata Alana Bakera, da pokušaju u potpunosti riješiti problem. Zašto su oni pomislili da bi oni to mogli? Zato što je tada, upravo koju godinu prije, Baker, mogli bi reći, izumio metodu za rješavanje široke klase diofanskih jednadžbi, u koju svakako ovaj problem se uklapao. E sad, što znači riješiti ili riješiti u principu? Dakle, njegova metoda je do tog vremena, metoda koju je on koristio, za mnoge diofanske jednadžbe davala konkretno, ali obično vrlo veliko, konkretno, ali vrlo veliku gornju ogradu za cjelobrojna rješenja. Znači, tipično je bilo, ako jednadžba ima rješenja, onda su sva manja nego 10 na 10 na 10 na 50, ili ovako nešto. Dakle, i tako nešto se moglo dobiti za ovu ovdje jednadžbu. Znači, s jedne strane znamo da ne može biti malih rješenja, primjerice iz ovog rezultata Van Linta, s druge strane da ne može biti jako, jako velikih rješenja. Da li to jako, jako veliki i ovi, da nema mali, dalje bila velika rupa između njih. I da bi tu granicu smanjili do razine koja se može provjeriti ili do razine koju je Van Lint već provjerio, oni su u tom članku uveli metodu redukcije koja se danas naziva Baker-Davenportova redukcija i koristi se u rješavanju brojnih diofanskih pa i drugih problema. Dakle, danas je tipično rješavati brojne diofanske jednadžbe tako da se slijedi taj Baker-Davenporton članak. Dakle, najprije nekom varijantom Bakerove metode, on je, spomenimo kad piše ovdje, nagrađen Filcovom medaljom 1970. godine za tu metodu, a nakon njega su brojni ljudi se bavili sličnom temom, pa ima i drugih rezultata takvog tipa, ali dakle dobije se velika gornja ograda, onda se primijeni neka od metoda redukcije, Baker-Davenportova i do dan danas jedna od najpopularnijih. Znači, već sam kratko vrlo rekao koje su to metode koje su Baker i Davenport koristili, a ono što bi sad spomenuo je da su slične metode onda korištene i u razmatranju drugih proširenja, drugih trojki do četvorke, odnosno do petorke. Neke metode su ipak bile nužne koje razlikuju kad promatrate konkretnu trojku ili promatrate neku parametarsku familiju trojki poput ove koje sam recimo tu napisao, pa da odmah skočim na nju. Znači, ni teško provjeriti za bilo koji k već ili jednak 2 prirodan broj. Uzmete k minus 1 puta k plus 1 i dodate 1, dobit ćete k na kvadrat i slično za ove druge dvije kombinacije. Znači, poznate su i parametarske familije trojki, znači poput ove ili poput ove koja sadrži Fibonačijeve brojeve, kad uzmete bilo koja tri susjedna Fibonačijeva broja sa parnim indeksima, oni tvore Diofantovu četvorku, Diofantovu trojku, znači ono 1, 3, 8, 1, 3, 8 je specijalni slučaj jednoga i drugoga. Dakle, već kad uvedete jedan parametar, posebice ako želite općenito razmatrati A, B i C slova, onda vam se pojave nekakvi dodatni problemi i onda su i nužne neke dodatne metode. Dakle, jedna od tih dodatnih metoda je metoda kongruencije, koju možda kasnije spomenemo, a druga je nekakva alternativa za ovaj prvi dio u Baker-Davenportovom dokazu, je da se možda u nekim situacijama umjesto linearnih formi u logaritmima mogu koristiti simultane racionalne aproksimacije kvadratnih iracionalnosti. Dakle, to vjerojatno nećemo puno o tome govoriti, ali znači to je pitanje kad imate jedan iracionalan broj, onda je poznato, i to ste u teoriji brojeva ili nekom sličnom kolegiju
učili da se može iracionalan broj jako dobro aproksimirati s racionalnima pomoću verižnih razlomaka, dakle da je nekako greška aproksimacije otprilike nazivnik na kvadrat. E, ali dakle, što, o čemu se radi? O simultanim racionalnim aproksimacijama. Znači, recimo, korijen iz 2 možete jako dobro aproksimirati sa nekim razlomcima. Korijen iz 3 možete isto aproksimirati jako dobro, ali sa nekim drugim razlomcima, posebice sa nekim drugim nazivnicima. I sad je pitanje, ako uzmete 2 broja, možete i više, ali ovdje se pojave 2, recimo korijen iz 2 i korijen iz 3, možete li naći jako dobre aproksimacije i jednog i drugog broja sa istim nazivima? I odgovor je da ne možete, odnosno koliko dobro možete je bitno lošije od onoga što bi mogli za svaki pojedinačni i to ima također veze sa ovim problemom i može se iskoristiti. Bilo kako bilo, Bohe, Alan Togbe i Volker Ziegler su 2019. dokazali da ne postoji Diofantova petorka. Kasnije ćemo nešto reći, dakle ne nikako detaljno, niti sve, ali nešto ćemo reći o tome, možda koju rečenicu više od ovog što je tu naznačeno, kako su oni došli do tog rezultata i možda od nekih prethodnih rezultata koji će biti bliže onome što smo radili. E sad, što je preostalo vezano uz ovu temu? Dakle, je li slučaj cjelobrojni potpunosti riješen ili ima tu kakvih zanimljivih pitanja? Pa nekako Baker i Davenport nam sugeriraju da možda i ima. Dakle, obično se njihov rezultat kaže da su pokazali da se Diofantova četvorka ne može proširiti do petorke. Ali već sam rekao, njihov rezultat je zapravo jači. Oni su dokazali da je proširenje trojke do četvorke jedinstveno. E sad, kakva je ta četvorka koju su oni, jedinstvena koju su oni dobili? Pa to je specijalni slučaj Eulerove, znači to je Fermaova koja je specijalni slučaj Eulerove, a sve Eulerove su regularne. Dakle, drugim riječima bi se moglo reći da su oni pokazali da je jedini način da trojku 1, 3 i 8 dopunite do četvorke, tako da uzmete regularnu četvorku koja nju sadrži. I sad se čini ko prirodno pitati, a vrijedi li to općenito? Jesu li regularne četvorke zapravo jedine četvorke koje postoje? Dakle, prethodno navedeni rezultat je možda nekakva prva početna motivacija zašto bi to možda moglo biti točno. Već sam spomenuo da imamo i nekakve relativno poznate ili dosta poznate parametarske familije trojki za koji je taj rezultat također dokazan i navedeni i neki nenavedeni rezultati su vodili ka tome da se formulira sljedeća slutnja koja je dalje otvorena. Dakle, slutnja bi rekla da su sve Diofantove četvorke regularne. Drugim riječima, znači, zadovoljavaju onu kvadratnu jednadžbu. Ako tu kvadratnu jednadžbu riješimo po varijabli d, dobit ćemo dva rješenja, kako obično kvadratna jednadžba i ima, ja sam tu nešto krivo napisao, tu dođe plus, a tu dođe minus. Dobro, jel, u plus, koliko kvadratne jednadžbe plus minus ispred korijena se javi, a ne na nekom drugom mjestu. Dobro, znači ta kvadratna jednadžba ima ova dva rješenja, kad se riješi kvadratna jednadžba ispadu oni i dakle ova slutnja kaže da jedini način da dopunite trojku do četvorke, da za taj četvrti element uzmete jedno od ta dva rješenja kvadratne jednadžbe koje je nekako običajno sad pisati sa d plus, ono, sa plusom i d minus, ono sa minusom. To da se trojka uvijek može nadopuniti do četvorke sa d plus i sa d minus, ako je d minus različit od nule. Dakle, ovaj sa minus možda može biti nula i u slučaju onog Fermaovog 1, 3 i 8 ovo ispadne 120, a ovo ispadne nula, zato nismo vidjeli tu drugu mogućnost, ali u principu može postojati i ta druga mogućnost. Dakle, da se svaka može na ovaj način nadopuniti, to su uočili Gibbs, Arkin, Hogarth i Strauss 78, 79, neovisno, i tako poopćili ono proširenje Eulerovo koje
dakle kod kojeg je on proširivao regularne trojke do četvorke. Oni su pokazali da se bilo kakva trojka može nadopuniti do četvorke i provjera je direktna, ista kao kod Eulera. Znači, ovo je ono nešto pri početku što sam ja napisao kako se provjeri da je onaj D kod Eulera pravi. Ovo je poopćenje i možda i simetričnije zapisano nego ono što smo imali prije. Naravno, ovo što vrijedi za D plus vrijedi za D minus, samo sa odgovarajućim predznakom minus na pravom mjestu. E sad možda nešto o ovome D plus i D minus. Očito je da je D plus veći od ona polazna tri broja. Znači, recimo da poredamo A, B i C, tako da je A najmanji, pa onda dođe B, pa onda dođe C. D plus je još veći od njih, jer samo dodajemo, znači na C smo dodali nešto, znači još je dosta veći od C. Što je sa D minus, nije baš sasvim jasno, jer imamo neki veliki broj, pa sa plus i neki veliki broj, sa minus i možda se tu dosta toga i može pokratiti. I stvarno se dosta toga pokrati, znači kad pomnožimo D plus i D minus, lako se vidi da se dobije broj koji je manji od C na kvadrat, onda onaj manji od njih mora biti manji od C. Dakle, ovo proširenje sa D minus je sigurno manje od onog od čega smo krenuli, a nije tako čudno ni da ispadne nula pa da ga uopće ne brojimo. Dakle, odavde iz ovog dodatnog retka koji sam napisao, vidimo kad će ovaj produkt biti nula, bit će produkt ako je jedan od ova dva faktora jednak nula, a ako to riješimo po C, vidimo da će to biti ako i samo ako je polazna trojka regularna. Dakle, ako krenemo od regularne trojke, a 1, 3, 8 je regularna trojka, onda ovako dobijemo samo jedno proširenje. Da se uvjerimo da može biti i dva proširenja, ajmo uzeti neku trojku koja nije regularna. Znači, ako je 1, 3 i 8 regularna, ako uzmemo bilo što osim 8, onda više neće biti regularna, a za sad znamo samo 120, jer je pisao više puta po slajdovima. Znači, uzmimo 1, 3 i 120, to nije regularna i onda ćemo dobiti jedno proširenje sa većim elementom i to ispadne 1680 i jedno proširenje sa manjim elementom koje naravno znamo, jer to je onaj 8 kojeg još od Fermata znamo. Dakle, ova slutnja se može formulirati i tako da kažemo da je jedino proširenje sa elementom koji je veći od onih od kojih smo krenuli, onaj D plus. Pa se često na takav način i formulira. Ova formulacija nam nekako omogućuje da možda kažemo koliko smo daleko od dokaza. Znači, znali se išta o tome u nekom općem slučaju. Već sam rekao za nekakve posebne familije, znamo da tvrdnja vrijedi, ali što znamo općenito? Pa čini se da je najbolji u nekom smislu opći rezultat onaj koji su dokazali Chipu, Fujita i Miyazaki 2018. Kad su promatrali na koliko različitih načina se trojka može nadopuniti sa većim elementom. Znači, slutnja je na točno jedan, ali ono što su oni dokazali je na najviše 8 različitih načina. Dakle, to nekako sugerira koliko smo daleko ili blizu konačnog rezultata. Znači, taj 8 bi trebalo smanjiti. To je dosta netrivialan rezultat uopće da imamo nekakav konkretan takav broj, ali 8 bi trebalo dovući do 1, pa onda bi ova slutnja bila gotova. Donekle povezan rezultat je jedan koji smo nedavno kolega Chipu, Fujita i ja dokazali. Nije toliko vezan direktno u slutnju, ali recimo da se prirodno nameće kad smo se pitali koliko ima rješenja koje su veći od svih elemenata, onda se možda možemo pitati a koliko ima proširenja sa brojem koji je manji od svih polaznih. Dakle, krenemo od B, C, D i pitamo se koliko ima mogućnosti za onaj najmanji element D. E, tu je situacija bolja, a bolja je zato što je lakša. Dakle, tu se zna da ima najviše dva proširenja do četvorke. I konačno, konačno, i nekako i s vremenom dobro stojimo, dakle, još jedna jača slutnja, ali slutnja koja nas dovodi do eliptičkih krivulja, koje često spominjem, ali na slajdovima se za sad rijetko ili nikako pojavljivali.
Dakle, ajmo u ovaj kontekst toga da znamo da nema petorki, da slutimo da je proširenje do četvorke na neki način jedinstveno, jedinstveno sa većim elementom, a inače imamo još jednu mogućnost. Dakle, ajmo to povezati s cjelobrojnim točkama, analitičkim krivuljama, dakle nečim s čime ćemo se kasnije kolegiju baviti kad ponovimo neke stvari o eliptičkim krivuljama. Dobro, znači, kontekst je imamo trojku, Diofantovu, i želimo je proširiti do četvorke. Obično smo taj četvrti element nazivali sa D, ovdje ću ga nazvati sa X, zato što je nekako običajno nepoznanice u jednadžbi krivulje zvati X, Y, samo je to razlog. Dakle, i više puta smo se susreli s time da ako ćemo trojku nadopuniti do četvorke, onda na ova tri izraza, X plus B, BX, x plus 1, bx plus 1 i cx plus 1 moraju biti potpuni kvadrati. I vidjeli smo da je već to radio Euler sistematski, a donekle smo susreli već i kod Fermat, kod Diofanta, da reći da smo vidjeli bi možda bilo malo nategnuto, ali možda. Dakle, svakako nije nam prvi put da vidimo da se ideju da se tri uvjeta pomnože. Znači, ova tri uvjeta nas dovode do jednadžbe eliptičke krivulje. I sad, dakle, terminologija je da kažemo da za ovu eliptičku krivulju da je educirana trojkom ABC. I to je, mogli bi reći, glavni objekt u ovome kolegiju. Znači, sigurno će puno biti riječi o tome, a ovdje se sad možemo pitati kakve veze sa taj krivulja, znači to što ćemo kasnije promatrati, ima sa ovim konkretnim problemom do kojega smo došli. Dakle, što mi znamo ili što bi voljeli znati o ovoj eliptičkoj krivulji, a što bi možda mogli naslutiti? Dakle, kad bi mi znali naći sve cjelobrojne točke na ovoj eliptičkoj krivulji, onda bi riješili i prethodni problem. Jer ova dva problema nisu ekvivalentni. Znači, već više puta pominjem. Imate tri izraza koji su kvadrati, tri broja koji su kvadrati, njihov produkt mora biti kvadrat. Ali obrat ne mora vrijediti. Može i ne mora. Imate produkt tri broja koji je kvadrat, možda su svaki od njih kvadrati, a možda i nisu. Dakle, naći sve cjelobrojne točke na eliptičkoj krivulji je u principu teži problem nego naći sva proširenja trojke do četvorke. Kad bi znali riješiti ovaj, riješili bi i ovaj prethodni. Ali, sad obrnimo to, mi slutimo što bi trebala biti rješenja ovog polaznog problema, pa možda to daje neku odgovarajuću slutnju što bi onda očekivali da su cjelobrojne točke na ovoj eliptičkoj krivulji. E, i s time ćemo zapravo završiti. Dakle, što kaže ta jača slutnja? Ona kaže da sva cjelobrojna rješenja ove jednadžbe je ona koja mi već znamo. A dakle, a koja su to? Dakle, znamo da imamo uvijek D plus. Znamo da imamo uvijek, ako samo se pitamo za rješenja jednadžbe, onda zanimaju i trivialna i netrivialna, znači imamo mogućnost D minus. Već sam rekao, zanimaju nas i trivialna i netrivialna. Znači imamo i ono trivialno rješenje i ništa dalje ne vidimo. Dakle, možda bi slutnja bila da drugih nema. I stvarno je to slutnja. Do na jedan dodatak, a ta je da u slučaju kad je jedan od brojeva A, B, C jednak 1, recimo da je A jednako 1, onda ovaj prvi faktor izgleda x plus 1, pa puta nešto. I sad naravno da to x puta 1 puta nešto jednako y na kvadrat ima rješenje, jer to je rješenje da x uzmete minus 1, pa ćete dobiti kao produkt nulu, a nula je kvadrat. Dakle, evo, ovo je slutnja koja je teža od one prethodne, pa je onda naravno i ona dalje potpuno otvorena i na odgovarajućem mjestu u kolegiju reći ćemo što se zna o njoj. Dakle, ona je dosta po tematici pripada ovome kolegiju, pa i te nekakve posebne, specijalne, pojedinačne rezultate o njoj ćemo reći. Znači, slutnja kaže da su jedina cjelobrojna rješenja
ove jednadžbe 1,10, ovako ja sam spomenuo, 0, d plus, d minus, i dodatno, ako je jedan od elemenata polazne trojke jednak 1, onda imamo i rješenje x jednako minus 1. Evo, tu ćemo stati, to je bila ovako pregled ovoga što je zamišljeno pod ovim poglavljem o cjelobrojnom slučaju, a onda kad nastavimo, a to će biti za 2 tjedna, onda slično ćemo tako nekakav uvod u racionalni slučaj napraviti, dakle što je u ovom ili prethodnom stoljeću napravljeno, što se nadovezuje na ono što su ovi prethodnici s kojima smo krenuli radili, ali bez puno detalja, a onda će odgovarajući detalji se kasnije pojaviti. Evo, to je što sam ja mislio reći. Sad, imate li kakvih pitanja uživo?